Pogledajte nebo puno zvijezda. Odaberite svoju. Neka ona bude vaša vodilja, vaš dio beskrajnog prostranstva. Upravo tu, ispod tog zvijezdanog neba, nalazi se planeta koju zovemo Dom. Upoznajmo je zajedno. Krenimo na put oko svijeta. U prošloj epizodi serijala o doživljajima prve bosansko-hercegovačke ekspedicije na putu oko svijeta poveli smo vas na kratki izlet do Nikaragve. Bez obzira na to što nas vide po prvi put u životu, nevjerovatno gostoljubivi domaćini svojski su se potrudili da nam priušte nezaboravan doček. Irena del Socorro Sanabria, naša simpatična domaćica koja nikada prije nije čula za malenu zemlju na drugom kraju svijeta, koja se zove Bosna i Hercegovina, počastila nas je nikaragvanskom varijantom našeg proslavljenog specijaliteta, bosanskim loncem, u kojem smo uživali zajedno sa ostatkom njene brojne porodice. U međuvremenu, Punta Arenas se spremao za početak velikog karnevala, koji se smatra centralnim događajem sezone. Naravno, i mi smo bili tu, pomiješani sa hiljadama drugih učesnika ove blještave parade, kakva je izgleda moguća samo ovdje. Nije slučajno što današnju priču počinjemo upravo sa ovog mjesta. Kažu kako čovjek nikada u potpunosti ne upozna neki grad dok ne posjeti njegovu pijacu, stomak grada. Na uskoj kopnenoj prevlaci koja dijeli dva velika kontinenta, ljudi već stoljećima žive od svog umijeća vještih ribolovaca i sretne okolnosti da podvodni svijet okeana prosto vrvi životom. Na pijaci se tako mogu vidjeti primjerci gotovo svih ribljih vrsta koje obitavaju u ovom dijelu Pacifika i naravno kupiti po veoma pristupačnoj cijeni oko koje se nije potrebno cjenkati. Iako se moje poznavanje ihtiologije može nazvati prilično skromnim, u ovom mnoštvu oblika i veličina prepoznajem karakteristične obrise tune i dorada, te škampa i kozica koji su, bare meni, uvijek dobrodošli kao ukusni ručak ili večera. No, ovdašnja riblja pijaca, ili kako se na španskom kaže pasederija, puno je više od običnog mjesta na kome se mogu kupiti ukusne morske delicije. Kao što je gradski korzo glavno mjesto susretanja ljudi u večernjem terminu, tako je i pijaca mjesto na kojem se ljudi druže po danu. Da pomenuto druženje ne bi uzrokovalo proširene vene na nogama, ispod prostranog pijačnog krova nalazi se i nekoliko skromno opremljenih kafića, tačnije dugačkih šankova smještenih tik uz štandove za prodaju ribe. Ovdje se, uz lagano piće, mogu na miru pretresti aktuelne gradske teme i svakako saznati najnoviji tračevi. Po tome me ova pijaca neodoljivo podsjeća na savremene hramove potrošačkog društva, tržne centre, koji i kod nas niču kao gljive poslije kiše. Bilo kako bilo, šetnja pijacom otkriva mi još neke odnose na kojima počiva društvena zajednica ovdje. Zahvaljujući magičnom ključu, televizijskoj kameri, bez problema dobivamo pristup u stražnje prostorije gdje se morski plodovi, daleko od očiju kupaca, čiste, sortiraju i spremaju za prodaju. Koliko sam uspio primijetiti, ovaj posao uglavnom obavljaju žene. Muškarci, s druge strane, dočekuju ribarske brodove, istovaraju i razvrstavaju teški ulov, spremajući ga za dalji transport.
Kako se nalazi u samu pristanišnu luku, pijaca je prosto okupirana hiljadama ptica, uglavnom kormorana, koji budno prate svaki potez ljudi čekajući priliku za laki plijen. Naravno, za duži boravak ovdje potrebno se navići na intenzivni miris koji se nikako ne da izbjeći. Čini se da ga lokalci gotovo i ne osjete, no nama je već dosta, a i vrijeme je da odemo do Rotary kluba, čiji se članovi spremaju za posjetu Pedregalu, primorskom gradiću na granici sa Panamom, gdje će jednoj lokalnoj školi uručiti donaciju u školskom priboru i namještaju. Izgleda da smo prilikom prvog susreta ostavili dobar utisak na predsjednika Rotary kluba, jer je bez pola riječi prihvatio naš prijedlog da mu se pridružimo u ovoj akciji. Ni nama nije trebalo dugo da budemo spremni. Već smo ranije spremili kameru i rezervne baterije, a pasoše i nešto novca uvijek imamo sa sobom. Pitanje prevoza bilo je riješeno na najbolji mogući način, pa smo uskoro, udobno zavaljeni, sjedili u predsjednikovom automobilu, koji je, lagano klizeći ravnom cestom, pratio konvoj kamiona natovarenih školskim klupama. Primijetio sam da idemo prilično sporo, a moj mi je ljubazni domaćin obrazložio zašto je to tako. So we have a law here, I don't know in other country, but it's out of the law to drive in 2 trucks continuous. Okay? Need to make some space between that car. At least 50 meters. But no one's respect that law. So it's so easy to see maybe 3 or 4 trucks, big trucks, continue. So you go so slowly. Kako i sam dolazim iz zemlje u kojoj takvi prizori nisu rijetkost, bilo mi je savršeno jasno o čemu priča. Inače, ovakva dugačka putovanja idealna su prilika za neobavezni razgovor o svemu i svačemu, pa smo se tako dotakli i nečega što mi je odjednom palo na pamet. Naime, zakleo bih se da sam negdje i nekad pročitao kako će Kostarika i Nikaragva zajedničkim snagama izgraditi plovni kanal koji će drastično smanjiti vrijeme plovidbe od Pacifičke obale do Kariba, od čega bi najviše koristi imala upravo Kostarika. Čini se kako me pamćenje ne vara. Well, it's a very old idea, and Costa Rica tried to make something near together with Nicaragua into the Nicaragua Lake, because we have all problems with the Nicaragua government to who is in charge or responsible for the San Juan River. That is the bigger river into the north part, and it's the only river to its appropriate to cross by ships or vessel, big vessel, cargo vessel. And I heard a lot about this idea it's many years ago, but my personal opinion, I don't sure that it's making happen or it's making reality, because they need a lot of money. And right now with the Panama Canal, we know that they investment into make this canal more bigger. So if the Panama rebuilding that canal, it's not necessary to make another one 500 kilometers more, you know what I mean? Lagani razgovor koji je učinio da ovih nekoliko sati vožnje do Pedregala proleti kao u trenu,
Još jednom je potvrdio tačnost stare izreke koja kaže kako u dobrom društvu vrijeme prosto leti. Evo, već smo u gradu, na domak pristaništa, gdje nas, vjerujem, čekaju naši domaćini, stanovnici Panamskog ostrva, za čiju je školu i namijenjena ova donacija. Nisam se prevario. Već su bili tu, s nestrpljenjem očekujući naš dolazak. Odmah pored, privezani uz pristanišni bok, spremno su čekali i dugački motorni čamci koji će nas uskoro povesti do ostrva. No prije toga potrebno je skinuti opremu sa kamiona i pažljivo je rasporediti po čamcima, vodeći računa o njihovom opterećenju. Entuzijazam s kojim pristupaju poslu rječito govori o tome koliko im ova donacija znači. Visoki, prosjedi čovjek, očigledno vođa grupe, izdaje nekoliko kratkih naređenja, a onda se i sam prihvata posla. Lični primjer uvijek je najbolji. Za rekordno kratko vrijeme sva oprema sa kamiona bila je istovarena i raspoređena po čamcima. Kako je do samog polaska na ostrvo ostalo još nešto vremena, odlučili smo se za kratki obilazak ove pogranične luke. Ograničeno vrijeme koje smo imali na raspolaganju nije dopuštalo baš neki veliki obilazak. Tek kratku šetnju kroz nekoliko tihih uličica koje se, lagano krivudajući, spuštaju prema luci. U jednoj od njih dočekao nas je interesantan prizor, tačnije nešto čemu se nisam nadao. U ugodnom hladu razgranate krošnje šareno društvo svih generacija sjedilo je okupljeno istom zanimacijom. Po svemu sudeći, ni Kostarikanci nisu imuni na čari magične igračke koja se zove kompjuter priključen na internet. Iako posmatranje ovakvog prizora može poslužiti kao idealna prilika za analizu međugeneracijskih odnosa, naučno-istraživački rad malo će sačekati. Vrijeme je da se vratimo do luke u nadi da stižemo na vrijeme. Na svu sreću, naši rotarijanski prijatelji imaju razumijevanja prema istraživačkoj strasti, pa su nas ljubazno sačekali, iako je već odavno bilo vrijeme za polazak. Ubrzo su, ljudima i opremom natovareni čamci, klizili mirnom površinom zaliva prema jednom od brojnih ostrva na granici Kostarike i Paname. Koliko sam uspio shvatiti, čovjek koji nas je dočekao u luci i organizovao istovar i prevoz školskih klupa do ostrva, u stvari je direktor škole. U ovim okolnostima titula direktora zvuči mi pomalo smiješno i pretenciozno. Nekoliko klupa i stolova poredanih na komadu livade ispod plastične strehe, teško da bi se mogli nazvati školom. No, bolje nemaju. Do nekih sretnijih vremena ovo je jedino mjesto na kojem djeca, rođena na ovom malom parčetu kopna okruženog vodom, mogu steći osnovna školska znanja. Maybe life here in Iceland, maybe 15 and 16 family. See, 15 family, maybe 60 person in the Iceland. Children and person adult. And that's only like first 4 grade school. First 4. Yeah, no, six grade, and no have 5th grade. First, second, 13, 4th grade, 6th grade. How many kids are there? 40 children. Stanje obrazovnog sistema jedne zemlje najrječitije govori o njenoj budućnosti. Iako iz godine u godinu bilježi konstantni razvoj, obrazovni sistem u najvećem broju zemalja Srednje Amerike daleko je ispod standarda koji važe u drugim, razvijenijim dijelovima svijeta, pojašnjava nam školski direktor. Pravo na osnovno obrazovanje imaju svi i stopa upisa u osnovne škole dostigla je gotovo 90%. No, još uvijek zabrinjava činjenica da veliki broj učenika, najčešće zbog loše finansijske situacije svojih roditelja, napuštaju školu još u prvim godinama njenog pohađanja.
Mi se trudimo da ovoj djeci prenesemo elementarna znanja i otvorimo vidike na svijet koji postoji i izvan ostrva. Znam da vam škola sigurno ne izgleda bog zna kako, no njihovi roditelji nisu imali ni to, zaključuje direktor, nadgledajući pripreme za skoru svečanost uručenja donacije. Dok se članovi delegacije Rotary kluba pripremaju za slikanje i prigodni govor, obavezan u ovakvim prilikama, pogled mi leti od jednog do drugog mališana. Obučeni u najljepša, svečana odijela, ne mogu sakriti uzbuđenje koje je izazvala naša posjeta. Sve ovo skupa neodoljivo me podsjeća na ne tako davnu posjetu školi u Suakinu, gradiću na jugu Sudana. I tamo sam vidio isto, bistre dječake i djevojčice kojima nikakve teške životne prilike ne mogu izbrisati radost sa lica. Sama ceremonija uručenja donacije protekla je u skladu sa dobro poznatim scenarijem. Najprije je direktor, svečanim glasom, predstavio goste iz Punta Arenasa, zahvalivši im se u ime škole na opremi i priboru koja će im itekako dobro doći, a onda ih zamolio da se i sami obrate. Uslijedila je potom i mala priredba koju su najmlađi stanovnici ostrva specijalno pripremili za ovu priliku. Na zadovoljstvo direktora i učiteljice gosti su bili ushićeni demonstracijom učeničkog znanja, dok sam ja, stojeći sa strane, razmišljao kako ne postoji ništa ljepše na svijetu od sreće koja se da vidjeti u dječjim očima. Ostavivši djecu, zabavljenu razgledanjem novostečenog školskog pribora, nastavljamo obilazak ostrva. Želim vidjeti kako i od čega žive ovi ljudi, na izgled izolovani od ostatka svijeta. Odgovor na prvo pitanje spada u domen ličnih standarda i može se kretati u širokom dijapazonu, od potpune afirmacije do krajnjeg neodobravanja, jer se ljepota uvijek krije u oku posmatrača. Odgovor na drugo pitanje mnogo je brži i konkretniji. That husband and wife Paulina, husband Luis, life in the Iceland, only fishing. Yeah. Most of the people just fish here. They all fish. Only fish, only fishing. Only one. Na ostrvu je tako od pamtivijeka. Muškarci love ribu, a žene su zadužene za kućne poslove i odgoj djece. Zbog specifične okolnosti da se ribolov obavlja isključivo noću, muškarci i žene uvijek su u nekom blagom raskoraku. Ribari na more odlaze u sami sumrak, dok se njihove porodice spremaju na počinak i ostaju tamo sve do ranih jutarnjih sati. Razumljivo je stoga da najveći dio dana provode spavajući i prikupljajući snagu za naredno veče, kada će ponovo isploviti u susret promjenjivoj ribarskoj sreći. I mada se na prvi pogled može zaključiti kako ovi ljudi teško žive, jedva sastavljajući kraj sa krajem, čini se da to oni sami ne doživljavaju This tako. is wife, Buenos días. very good life. Yeah. Pura vida. Pura vida. Pura vida, dobar život. Ova jednostavna fraza koju svi ponavljaju poput mantre, možda ponajbolje oslikava osebujnu životnu filozofiju, dominantnu u gotovo čitavoj Latinskoj Americi. Prije svega, čini se kako u njihovom svijetu ne postoji gotovo ni jedan problem čije rješenje ne može sačekati novi dan, a sutra, to barem svi znamo, nikada ne nestaje. Svjesni također da previše briga uzrokuje samo bore i loš san, ovi su ljudi jednostavno zadovoljni onim što im život pruža, jer im za sreću zaista nije potrebno mnogo. Skromni krov nad glavom, dobro zdravlje i izdašno more i, što je moguće, veći zvučnici, jer bez muzike život ne vrijedi ništa. Pura vida and very good music. Yes, I can see. Vedrina sa kojom ovi ljudi prolaze kroz svoje živote prosto je zarazna. I sam sam, nakon nekog vremena, primijetio kako uopšte ne skidam osmijeh sa lica. Iako su mi se na prvi pogled prizori evidentnog siromaštva učinili teškim i beznadnim,
shvatio sam kako ovi ljudi žive jednim sretnim životom u kojem ama baš ništa ne bi mijenjali. Možda jedino zvučnike, za broj veće. Nakon interesantno provedenog popodneva, vrijeme je za povratak u civilizaciju. Dok nas brzi čamac, istim putem kojim smo i došli, vozi prema Pedregalu, posmatram pitomu obalu ovog malog ostrva, jednog od mnogih na ovom dijelu panamsko-kostarikanske obale. Razmišljam kako bi bilo lijepo ostati ovdje neko vrijeme, loviti ribu noću, a lješkariti danju, uživajući u zvuku kojeg stvara vjetar u krošnjama palmi i nestašna dječja igra. Takozvano moderno potrošačko društvo koje čovjeka neprestano tjera da stiče više, a nikada ne bude zadovoljen onim što ima, ovdje srećom još nije pustilo svoje dugačke pipke. Ko zna, možda se jednog dana i odlučim na to, no taj dan će morati sačekati. Valja obići svijet. Prvo što sam pomislio po dolasku u Pedregalsku luku bilo je: ovdje se snima neki naučno-fantastični film. Kako drugačije objasniti prizor brojnih, nasukanih i iskrivljenih jedrilica, te čovjeka koji nonšalantno šeta mirnom površinom vode kao da je to najnormalnija stvar na svijetu. Prvi pogled često vara, pa tako i ovaj iznenađujući fenomen ima sasvim racionalno objašnjenje. Još od osnovne škole znamo da Mjesec, prirodni zemljin satelit, svojom gravitacijom direktno utiče na trenutni nivo svjetskih mora, što nazivamo plimom i osekom. Ako još znamo da široka rijeka, čiji se početak krije negdje u okolnim planinama, ovdje završava svoje putovanje, pokrivajući plitki zaliv bogatim nanosima mulja, misterija je riješena. Baš mi dobro ide. Još samo da objasnim tajnu Bermudskog trougla i pronađem tačno mjesto na kojem se krije čudovište iz Loch Nessa. Ovo putovanje oko svijeta, ma ko šta mislio, ne sastoji se samo od uživanja u plovidbi i posjeti egzotičnim predjelima naše lijepe planete. Brzo i optimalno rješavanje brojnih problema koji se podrazumijevaju, mada se o njima ne govori puno, također je dio istog paketa. Jedan od pomenutih problema predstavlja i redovno slanje video materijala na drugi kraj svijeta, gdje se emituje ovaj serijal. Mada i ovdje u Punta Arenasu postoji sistem brze pošte, slanje preporučene pošiljke ne teče baš uvijek glatko. Desi se tako da poštar ne govori engleski, ja španjolski, pa sigurno prispječe dragocjene pošiljke postaje čista lutrija. Ne želeći izazivati sudbinu, trudim se da prateće formulare ispunim što je moguće čitkije, premda se krasnopis i ne može nazvati mojom jačom stranom. Nadam se da u ovoj igri gluhih telefona neću izvući deblji kraj, a da će kasete na vrijeme stići tamo gdje trebaju, ravno na vaše ekrane. I u narednoj epizodi serijala Put oko svijeta ostajemo u uzbudljivom svijetu Srednje Amerike. Naša ponuda također ostaje otvorena. Nudimo vam priliku za avanturu života, mogućnost da se i sami priključite prvoj BH ekspediciji na putu oko svijeta. Prvi korak je jednostavan. Posjetite internet stranicu www.putokosvijeta.com i zaigrajte našu novu nagradnu igru. Glavna nagrada je čitav svijet. Vidimo se za 7 dana.